Ja sam Ana Šmogor, idem u katoličku osnovnu školu Josipa Pavlišića, 4. A razred. U slobodno vrijeme volim čitati, plesati, pjevati, šivati i crtati. Idem na izvannastavnu aktivnost Šivko rukotvorko. Ja sam Katarina Brkić, također idem u katoličku osnovnu školu Josip Pavlišić, 4. A razred. U slobodno vrijeme volim šivati, pisati pjesme, crtati i isto idem na izvannastavnu Šivko rukotvorko. Ja sam Lucija Tomljanović, volim modu, idem na Šivko rukotvorko i idem u 4. B. Bok, ja sam Korina, idem u 4. B razred i sudjelujem u Šivko rukotvorku. Katolička osnovna škola Josip Pavlišić, prva je katolička osnovna škola u gradu Rijeci. Osnovala je Riječka nadbiskupija po upitu brojnih roditelja. Naša škola prvim prvašićima otvorila je svoja vrata 2015. godine. Zadruga Maslačak osnovana je 2020. godine, djeluje kroz 12 sekcija. Su dramska, šah, šivko rukotvorko, sportska, glazbena i mnoge druge. Svoje produkte sekcije predstavljaju na božićnim i uskršnjim sajmovima te na školskim svečanostima, a rad zadruge obuhvaća i humanitarni karakter. Kroz različite aktivnosti učenici razvijaju poduzetničke vještine kao što su inovativnost, kreativnost, upornost, sposobnost prezentacije i timski rad. U zadnjih mjesec dana Šivko rukotvorko bavio se izradom ovih lutki tješilica. Voditeljica sekcije Šivko rukotvorko je naša učiteljica Lara Pecman. A sad ću vam pokazati kako se izrađuje ova lutka tješilica. Prvo moramo obcrtati šablone, a nakon ih izrezati. Zato nam je potreban filc. Izrezani filc spojimo iglicom i počnemo šivati. Sada kada imamo dva jednaka dijela, spojit ćemo ih da se prednje strane ne vide i početi šivati. Sada kada imamo većinu toga sašiveno, ćemo preokrenuti lutkicu i početi puniti s punjenjem. Sada kad smo završili, ćemo ovaj dio koji nije sašiven sašiti i lutkica je nakon gotova. I naše tješilice su gotove. Za izradu naših tješilica potrebna nam je tkanina, jedna kemijska, škare, iglice, punjenje, mašinica i onda ovako izgleda gotov primjerak. Ove lutke tješilice namijenjene su dječjoj bolnici Kantrida, djeci na onkološkom odjelu. S obzirom da djeca često borave sama, često su usamljena i odlučili smo im napraviti tješilice kako bi ih usrećili.